U studiju nam je stigao sljedeći gost. Nismo ga neko vrijeme imali priliku vidjeti. Evo, prigoda je da onda pitamo sve što nas zanima. Stigao je Slavko Kojić, predsjednik stranke Bandić Milan 365. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, još vas bolje našao. Evo, moram vas pitati, nekako ste nestali. Ne vi osobno, ali kao stranka. Ne čuje se baš toliko za stranku. Govorilo se da je stranka otišla u stečaj, da ide u stečaj. I to je zadnje što smo čuli. Što se događa? Takva je percepcija. Naravno, ne samo za našu stranku, nego za sve stranke koje su u opoziciji ili koje imaju nijednog ili jednog ili dva člana zastupnika u predstavničkom tijelu. Dakle, mi smo ostali na jednom zastupniku u predstavničkom tijelu i koji se izuzetno trudi, gospodin Nenad Predovan, vrlo vrijedan zastupnik i koji je opravdao i više nego opravdao očekivanja koje smo mi imali u odnosu na njega. Međutim, četvoro ih je napustilo naš klub Bandić Milan 365, Stranka rada i solidarnosti. To su gospodin Lovrić, to je gospodin Oto Barić, to je gospođa Višnja Fortuna i to je gospođa Gordana Rusak. Ovih troje imaju izvorne mandate, a gospođa Rusak je zapravo, hajde da ne budem baš bezobran, pa da kažem da je ukrala mandat od stranke, ali je trebala vratiti stranci taj mandat, jer taj mandat nije njen izvorno, nego od gospodina Ljube Jurčića. I da je vratila stranci, tad bi mi imali dva, jel? Međutim, ona nije. Mi nismo htjeli uvlačiti gospodina Jurčića u tu igru da on sad ide nju mijenjati i tako dalje. Nek stoji, nek joj Bog bude na pomoći u toj takozvanoj nezavisnoj listi koja je čekaonica za uhljebljenje u nekakve druge političke opcije. Tako ih ja bar doživljavam. I zbog toga nas ne vidi. Međutim, stranka je izuzetno agresivno u zadnje vrijeme počela raditi po gradskim četvrtima i mjesnim odborima. To možete vidjeti da odete na društvene mreže, pa ćete vidjeti na svim društvenim mrežima, od Facebooka, od YouTubea, od Twittera, od TikToka, od WhatsAppa. Naći ćete jako puno komunikacijskih poruka od tekstualnih do videa koje stranka šalje i upoznaje građane sa svojim namjerama i političkom aktivnošću. I mislim da smo dobro krenuli, jer dosta se mladih ljudi javilo da želi pristupiti stranci. Dakle, to je nešto što radimo u backstage-u iza pozornice. Kako će to završiti? Ja se nadam dobro. Trebalo nam je 2 godine. Evo, na današnji dan sam ja postao predsjednik stranke prije 2 godine. Danas je godišnjica. Nije to lako, jer mi smo zatekli stvarno stranku na dnu. I politički, i organizacijski, i financijski. Financijski pogotovo zbog toga što nam je ostavljeno u nasljeđe, to se zove kostur, 885.000 kuna, sad je to sa kamatama i troškovima sudskim naraslo preko 1 000 000 kuna, zbog čega je račun blokiran u ovo vrijeme negdje prošle godine. I sada je situacija dovedena do toga da smo bili prinuđeni pokrenuti stečajni postupak 3. srpnja ove godine. A kako su radnice, djelatnice u sudovima štrajkale, tako se to oteglo evo do dana današnjeg, još taj stečaj nije proglašen, iako su sve procedure zakonom propisane do sada napravljene. Nas stečaj taj neće ometati u našoj političkoj aktivnosti, jer kad su izbori, stranka ima za razliku od trgovačkih društava 2 komponente. Ima poslovnu komponentu, ima političku. U poslovnu komponentu prati stečajni upravitelj na način da brine o stečajnoj masi. Mi tu ne možemo ništa na to utjecati. Međutim, političku komponentu mi i dalje vodimo. Recimo, treba zamijeniti nekog člana predstavničkog tijela. Ne može to stečajni upravitelj raditi. To ću ja raditi kao predsjednik stranke, potpisivati te zahtjeve i odobrenja. Tako da ta komponenta politička ostaje i dalje i još snažnija nego je do sad, a prije izbora 6 mjeseci imamo pravo otvoriti račun za izbornu kampanju, jer je to ročni račun. On se ne tiče imovine stranke u smislu stečajne mase, nego je jednostavno namijenjen za izbornu kampanju i on se otvara 6 mjeseci prije i zatvara, mislim, 2 mjeseca ili mjesec dana. Ali ako budu izbori u proljeću, nemate puno manevarskog prostora. To sam htio reći. Mi nećemo nastupati na izborima niti za Europski parlament, niti za parlament
Republike Hrvatske. Dakle, ne idete na parlamentarne izbore? Ne idemo na parlamentarne izbore, stranka Bandić Milan 365. Ne ide, mi nemamo kapacitet. Bez obzira na financijsku situaciju, nemamo za sada kapacitet, jer su se svi koji su kao bili u stranci razbježali i sada novi koji ulaze unutra i koji jesu, moraju biti kapacitirani da bi se mogli natjecati. Inače, besmislica, rasipanje novaca. A inače, stranka u svojim najboljim danima je pokušala na razini Republike Hrvatske postići neki rezultat, pa nije. Potrošili smo vrijeme i novac i nismo u tome uspjeli. Zašto nismo uspjeli? Naprosto zbog toga što osim HDZ-a niko nema proizvod koji bi na političkom tržištu prihvatljiv građanima Republike Hrvatske ponudio. Vidite da tu muku muči i SDP i svi ovi ostali opozicijski, sve ostale opozicijske stranke, jer nije vam lako na području cijele Republike Hrvatske organizirati network, odnosno infrastrukturu, da biste mogli se natjecati. Tu je HDZ definitivno najjači. I zato je se i održao tolike godine, osim dva puta za vrijeme Račana i jedan put Milanovića. Jel? Tako da bolje je raditi na onome što znamo, a mi znamo upravljati gradom Zagrebom još uvijek. I pokazali smo to u razdoblju tih takozvanih 20 godina, jer kako Tomašević, za njega je Zagreb počeo sad prije 20 godina, jer svaka mjera počinje 20 godina, nije ovo 20 godina, nije ono, kod Zagreba nikad prije bilo nije. Dakle, u tih takozvanih 20 godina mi smo napravili jako puno projekata za pamćenje i znamo kako se radi. Naravno, sa Bandićem je to bilo puno lakše i sad bi bilo puno teže bez njega, ali sigurno znamo bolje nego ovi. Ja mislim da ovima da date pustinju da čuvaju, da bi oni u roku jednog mandata sav pjesak izgubili. Dobro, slikovito ste to opisali, ali moram vas sad ozbiljno pitati. Evo, kako gledate na mandat Tomislava Tomaševića? Rekao sam vam sad malo prije. Da ga stavljate za čuvara pustinje, izgubit će sav pjesak u mandatu. Nemaju upravnog kapaciteta i to sam govorio i prije nego što je došao na vlast. To sam rekao kad je došao na vlast, to govorim i sada i to ću govoriti uvijek. Dakle, neka djeca su dobila prigodu da upravljaju najvećim gradom države i oni tu prigodu ne mogu provesti unatoč svojim najboljim namjerama, jer je to pitanje struke, a ne samo političke volje ili ideoloških predrasuda. Dobro, koje one imaju. Još imam jedno pitanje. Znači, na ove izbore ne idete, niti na parlamentarne, niti na europske. Pripremate se vratiti grad onda Zagreb, pretpostavljam. Samo grad Zagreb nas zanima. I tu smo svu energiju ovoga uputili. Idemo na osvježenje. Dakle, gospodin Nenad napušta gradsku skupštinu. Umjesto njega će doći gospodin Dejan Kljajić. Izuzetno agilan momak, mlađi, profesionalni trener odbojke, koji je s nama i ranije bio, on je član i gradske četvrti, i vijećnik je i tako dalje, koordinator je svih aktivnosti u gradu Zagrebu i rekao bih ekspert u području marketinga. Tako da on vodi i koordinira cijelu aktivnost u gradu Zagrebu. Evo, dao sam vam sada ekskluzivnu jednu informaciju vezano za to. I tako idemo korak po korak. Imamo još vremena, ali vremena nije nikad dosta ako se ne zna što treba raditi. Jasno. Hvala vam puno na ovim informacijama danas. Imate jednu zanimljivu konferenciju za novinare. Pokušat ćemo je popratiti također danas tijekom dana. Gospodine Kojić, puno uspjeha u radu. Hvala vam lijepo.